Sveti Fursa, irski redovnik i mistik, stupio u benediktinski red, postao svećenik, a bio je bogat mističnim vizijama. Otkriveno mu je stanje čovjeka u grijehu, kao ljepota kreposti. Čuo je anđelske zborove kako pjevaju, sveci će ići od kreposti do kreposti, Bog nad bogovima pojavit će se na Sionu. Imao je vizije. Tri anđela su se borili s demonima za njegovu dušu, te su ga anđeli odnijeli u vis. Vidio je pakleni ogan, sukob demona. Čuo je anđelske vojske kako pjevaju u četiri zbora. Svet, svet, Gospodin Bog nad vojskama. Među duhovima savršenih prepoznao je sveto Meldan i Beona. Mi smo davali mnogo duhovnih uputa o dužnostima crkvenih i redovničkih dužnosnika. Pozoravali su na strašne učinke oholosti i neposlušnosti, da se moramo boriti s lažima unutar sebe, o gnjusnosti unutarnjih grijeha. Predvidjeli su glad i kugu. Ovaj svetac odrekao se svih zemaljskih dobara, te se povukao na neko vrijeme na mali otok na oceanu. Thank you.
Thank you.